Poštovani prijatelji, dobro jutro iz općine Gračac u Zadarskoj županiji, iz lijepog centralnog parka koji se nalazi u toj općini. Općina Gračac i ovaj grad koji se ovdje nalazi su zadnji u Zadarskoj županiji i na samoj granici sa Ličko-senjskom županijom. Ova općina se nalazi na izvoru rijeke Zrmanje i vrlo su poznate Cerovačke špilje. Ova općina je jako lijepa, ugodna, ima svu infrastrukturu koju posjeduje svaka razvijena općina i vrlo je ugodno proći kroz tu općinu, zaustaviti se, popiti kavicu i nastaviti dalje. Ja vas lijepo pozdravljam iz općine Gračac, iz ovoga prekrasnog maloga grada. Lijep pozdrav